Udruženje kajaka Kajanu Rafting Semberija iz Bijeljine organizuje ekološku kampanju Zaštitimo naše rijeke, naše volje i do kraja godine planira niz akcija kako bi obale rijeka bile očišćene od smeća. Ovaj lokalitet nazivamo Savska oaza koja će nam koristiti kao centralni dio za naše odmorište i organizovanje kajak takmičenja i treninga u kajaku i svi građani će moći da dođu da ovdje koriste ovaj prostor, to nam je jedan cilj i u neko dogledno vrijeme da se to preraste u jedno pravo gradsko izletište. Mi koji često boravimo na vodi primijetili smo, kaže Zekić, da je na obalama rijeka mnogo divljih deponija smeća, pa smo se i odlučili na ovu akciju povodom Svjetskog dana zaštite životne sredine. Izvršili smo čišćenje dijela divlje deponije, odnosno divlje deponije koja se nalazila gore pored česme prirodnog izvora vode gdje ljudi dolaze da svakodnevno da toče vodu. Naš cilj je sem populacije razvoja kajak kanu raftinga na našim prostorima i zaštita životne sredine. Mi koji stalno boravimo, odnosno često boravimo na vodi veslajući, i primijetili smo i svi smo mi očevici da ima dosta smeća i divljih deponija pored rijeka i pored naših jezera ovdje, znajući da grad Bijeljina se nalazi pored dvije rijeke, pored rijeke Save i pored rijeke Drine, ima veliki potencijal za razvoj riječnog turizma i ovih sportova, ali prvo i jedini uslov je da to sve bude čisto. Bijeljina kao grad na dvije rijeke ima veliki potencijal za razvoj sportova na vodi i takmičenja u ovim sportovima, pa će tokom ljeta organizovati javne časove kajaka i školu kajaka za djecu. Imamo kajake koji su otvoreni, koji su prilagođeni početnicima, a zato pravi i profesionalni kajaci su vrlo skupi. Mi naravno se finansiramo 70% i 80% do sad svih ulaganja smo iz sopstvenih sredstava. Imali smo pomoć grada Bijeljine i skupštine grada Bijeljine, također i pomoć Ministarstva turizma Republike Srpske. Mora se biti ljubitelj vode, to je pod broj jedan, a drugo mora se imati taj neki kao društvena odgovornost i obaveza, jer voda i priroda zna biti tako sirova. Prvenstveno je to ljubav prema vodi i prema prirodi. To je ono što veže sve. Ekološka akcija na obali Save održana je u selu Brodac na lokalitetu Savska oaza, gdje kajakaši namjeravaju da urede prostor za svoj rad i takmičenja, ali i lijepo izletište na vodi.